jačanjem bojnih djelovanja te povećanjem potrebe za jednom obučenom i opremljenom te visoko mobilnom postrojbom, ova bojna je po zapovjedi predsjednika HVO-a Mate Bobana i generala Ante Rose 18. svibnja 1992. godine preustrojena u pukovniju Ante Bruno Bušić, koja je imala svečanu prisegu na dan Svetog Ante upravo 13. lipnja 1992. godine. Bušić i srdačno pozdrav još jednom i na ovom mjestu i na ovaj dan u Poljskom Grazu. 90-ih se ispisala povijest hrvatskog naroda na ovim prostorima i svake godine trebamo obilježavati razumljivo značajne datume naše povijesti i Bušića kao elitne i visokoprofesionalne postrojbe čiji su pripadnici gubili živote i bili ranjavani boreći se za slobodu svoga hrvatskog naroda. Tada smo bili jedni uz druge i danas moramo biti jedni također uz druge. Rat nas je ujedinio kao nikada dotada, kao i danas kad nam je to jedinstvo opet neophodno za ostvarivanje naših prava i očuvanje digniteta Domovinskog rata i zbog toga mi je neizmjerno drago da smo danas ovdje u ovako velikom broju ponovno uz Bušiće. Da stvoren jesi čitav, u grudi nosiš, brate, srce cijelo. Ne kloni dušom i da nijesi mlitav, put vedra neba diži svoje čelo. Treba poštivati ostale, biti vjeran moralnim vrijednostima. Biti razuman i pravedan. Treba živjeti po Božjim pravilima i biti vjeran Bogu, ali i samom sebi. Al Bog sve mrzi što je laž i varka. I neka ti je vazda vedra pamet i srce vrelo, duša čista žarka. Nek ravno um i srce važu, tek tako bit ćeš čovjek, brate moj. Da, zli i dobri ljudi smjerno kažu, da, on je svoj. Udruga 1. gardijske brigade Tigrovi i udruge HVIDRA grada Zagreba. Pozdravljamo i predstavnike 100%-nih HVIDRA Hrvatske na čelu s Markom Radošem i predstavnicima iz Savske 66.